braniteljice, supruge ratnih vojnih invalida, umrlih hrvatskih branitelja. Spadamo u onu skupinu Hrvata koji su pretrpjeli sve što se u svom vremenu ovozemaljskog života trebalo istrpjeti. Za Hrvatsku, za našu domovinu. Komunističku diktaturu, rat, poraće, krize, pljuvanje i blaćenje hrvatskog domovinskog rata, zatvaranje hrvatskih generala i hrvatske pobjedničke vojske. Došli smo glasno izreći svoje mišljenje ponukane ponašanjem saborske većine koja je jednoglasno dala povjerenje izabranim članovima nove hrvatske vlade. Odmah na početku govorimo da nismo došle u ime nikoga ili po volji nekoga. Govorimo isključivo iz svog srca i sa svojim majčinskim i domoljubnim osjećajima. U Hrvatskoj je već 1000 godina na djelu stalna borba između naroda, njegove želje za državom, slobodom i ponosom s jedne strane i politika veleizdaje s druge strane. Stoljećima želimo biti svoj na svome. Ginemo i branimo se od svakoga. Želimo slobodu i dostojanstvo, a s druge strane, sve što obranimo, politika stalno izručuje, izdaje, vara, gradi tuđe slobode i vrijednosti, a mi polako nestajemo. Od svih neprijatelja koji su napadali Hrvatsku, hrvatski jal i taština mogu se smatrati najgorim, jer ovaj narod još nije našao pravi način obrane protiv ovog zla. Od prvog spomena hrvatskog imena u Hrvatskoj postoje dva svijeta, dvije verzije, dva odgovora i dva rješenja. Ova se dva svijeta očito nikada neće pomiriti, a ono pomirenje koje je ponudio dr. Franjo Tuđman u hrvatskom domovinskom ratu vrijedilo je samo za ono hitno stanje rata. Očito je da kao narod nemamo snage oduprijeti se vlastitoj poniznosti, jer smatramo kako je za nas najbolje vući svoje okove bijede i mizerije iz onih olovnih vremena komunističke kuge koja je ubila milijune Hrvata. Kada je utemeljen HDZ, mislili smo kako je došlo vrijeme otkupljenja za sve one patnje i križeve koji su nam u 100 godina komunističkog terora uglavili Jugoslaveni i Titoljupci. Vjerovali smo kako napokon Hrvatska nema nikog svog na drugoj strani. Pristali smo zatrpati sve jame i bezdanke. Sve smo oprostili jer smo željeli da domovina bude iznad svih nas, iznad naših karaktera, iznad svega što smo propatili. To je bila pobjeda našeg naroda i ostvarenje stoljetne težnje za hrvatskom državom. HDZ je bio naša inspiracija. HDZ je bio naša inspiracija iz koje smo crpile snagu da otrpimo rat, poraće, krize, poniženja. Ništa od njih nismo tražili. Predali smo vam domovinu koja je bila čista i nevina, obranjeno činom ljubavi i žrtvom onih koji nisu s ničim kalkulirali. Trebali ste samo ljubiti svoj narod, cijeniti našu žrtvu i graditi Hrvatsku u kojoj ima mjesta za sve. Ali se mora ići redom kojim ide ovaj narod, Bogu, obitelji i narodu. Međutim, niste htjeli živjeti u duhu sa svojim narodom. Odmetnuli ste se, krali, prodavali, lagali, vrijeđali, udružili se sa crvenim, zelenim, žutim i crnim vragovima. I ono što je najgore, izdali ste svoje vlastite ljude i bacili svoj vjerni narod farizejima u ralje. Tko bi vam oprostio toliko lutanja, grešaka, kapitalnih, kardinalnih? Kome bi toliko grijehova i promašaja bilo oprošteno? Koji bi narod mogao biti tako velik kao što je naš narod? Oprostili smo jer smo nakon što ste doveli zemlju do ruba propasti državničkog i narodnog iznutrine, iz onog tužmanovskog sadržaja, ukazali su se ljudi poput doktora Zlatka Hasanbegovića. Ljudi poput njega. Bravo! Bili su ona iskra koja je iznutra naše umorne hrvatske oči i našu umornu hrvatsku dušu ispod pokrova obamrlosti i apatije. Ponovno smo osjetili nadu i želju za stvaranjem, za uzdizanjem i zajedništvom. Postali smo živi dionici svoje sudbine. Izašli smo na glasovanje i odlučili da ste vi ponovno naš izbor. Ali među vama se stvari ne rješavaju povjerenjem i uvažavanjem.
Vi ste ipak željeli biti samo mrtva priroda i prebrojavati sve prema svojim mjerilima. Kada ste se posložili, upitali smo se tko su ovi ljudi. Niti jedan od vas nije rođen u ranama Hrvatske. Niti jedan od vaših očeva nije patio za domovinom. Još gore, svi ste djeca onih koji su do zadnjeg trena oklijevali na koju stranu obale treba pristati. Ukrcali su vas u zadnji brod za Hrvatsku. Ljubav onih koji daju oprost treba uvažavati i više od toga treba je moliti i tražiti. Trebate znati da se stvar ovdje ne rješava izborom među vama, već poklanjanjem vjere onima koji su birali iz svojih uvjerenja. Onaj tko se tako ponaša ne bi ničim izgubio na vjerodostojnosti, već bi upravo suprotno dobio bi ono što je najvažnije, povjerenje onih koji su stvorili ovu zemlju i otkupili grijehe vaših očeva i vas samih, boreći se, dajući mladost, radost, zdravlje i život za Hrvatsku. Onome kome ovaj narod dodijeli funkcije u Hrvatskoj državi, imperativ mora biti čuvanje dostojanstva naroda, a ne čuvanje svoga autoriteta i vlastitog ega. Bravo! Bravo. Ono što nam je najtužnije gledati je izabrane saborske zastupnike Hrvatske demokratske zajednice koji su digli svoju ruku protiv onoga što je narod želio. Samo zbog svojih nezasitnih guzica i ambicija koje se ne mogu pratiti ničim osim bavljenjem najmasovnijim sportom među HDZ-ovcima, a to je rektalni alpinizam. Sramite se! Sramite se kukavice svoga naroda! Danima gledate kako doktora Hasanbegovića napadaju sve vrste šišmiša i vrana, kako mu spotiču noge oni koji su došli na vlast zahvaljujući njemu i takvima kao što je on. Pognute glave mrmljate među sobom i mičete se od njega kao da je on problem, a ne upravo suprotno. On i takvi vrhunski ljudi, intelektualci, članovi vaše stranke, riješili su naš problem i problem svih nas domoljuba. Zamislite samo da su tako naši branitelji ostavljali svoje ljude po bojištima, ranjene i napadnute. Prodali ste naše snove radi svoje bijedne plaće i svojih privilegija. Jedino ste vi gori od onih koji napadaju doktora Hasanbegovića, jer se niste bili spremni braniti ga. Bravo! Služili vam na čast izabrani zastupnici svoga naroda zvati se uopće članovima HDZ-a. Mislite da ste izvukli svoje guzice svojom šutnjom? Niste. Samo ste izvukli svoje plaće i blagomilni pogled svog stranačkog šefa, koji više voli i cijeni one koje sudjeluju u ponižavanju i pljuvanju svoga naroda, nego one koji su stavili svom narodu na raspolaganje svoje poštenje, znanje, svoju odanost i ono što je najvažnije, bezuvjetnu ljubav. Postoji li iti jedan razlog zbog kojega je dr. Hasanbegović smijenjen sa mjesta ministra kulture? Da li je možda nešto pronevjerio? Da li na bilo koji način povrijedio hrvatske nacionalne interese? Da li je možda neobrazovan, nekompetentan? Da li je radio savjesno i u skladu sa zakonom? Naravno da je čak, mogli bi se reći, da je pravom smislu riječi ministrirao i ponašao se onako kako bi se trebao ponašati svaki dužnosnik u vladi. Nitko ne spori pravo mandatara da bira svoj tim i ministre, ali zašto nismo mogli čuti stvarne razloge zbog kojih je gospodin Hasanbegović izgubio mogućnost daljnjeg obnašanja ove dužnosti? Tražimo da nam se to kao hrvatskim biračima objasni, jer u protivnom možemo misliti kako je u Hrvatskoj nepodobno obnašati svoju dužnost savjesno, marljivo i domoljubno. Možda je stvarni razlog to što je dr. Hasanbegović nakon dugo godina postavio pravu dijagnozu bolesti od koje boluje naša zemlja. Što više, započeo je s uspješnom terapijom u svojem ministarstvu. Sve ovo što smo mi rekle ponovili bi svi zastupnici HDZ-a, ali nažalost u duhu svojih pozicija nemaju snage za to. Radije šute kao da su svoj mandat
predsjednika vlade, a ne od nas, hrvatskog naroda. Posebno su nam simpatična tri mušketira koji su objasnili naciji i hrvatskim braniteljima kako se hrvatski branitelji nemaju pravo miješati u politiku, a poglavito u pravo predsjednika vlade pri odabiru svojih suradnika. Da nije žalosno, bilo bi zaista smiješno. Jedan od njih je rekao kada su generala Gotovinu progonili kako Hrvatska ne smije biti taoc jednog čovjeka. Drugi je zdušno podržavao naš prosvjed u Savskoj 66, a treći je predsjednik braniteljske udruge. Izgubili ste, gospodo, obraz i ono što je još vrijednije, našu pažnju i poštovanje, a niste dobili za uzvrat ništa. Vidite, Judini sinovi, Isusa su pljuvali, tukli i razapeli, ali on je ipak ostao Bog. Tako ćemo i mi ostati hrvatski narod i tako će dr. Hasanbegović ostati još bolji i veći hrvatski muž. Nagrađuje svoje istinske sinove, za razliku od Hrvatske koja još uvijek više voli one koji je izdaju, ruše, pale i prodaju. U Hrvatskoj oduvijek postoje čuvari križa i oni koji ga ruše, oni koji ga žele vidjeti sa trvenog i oglodanoga, bačenog i slomljenoga, jer ono nemaju obraza stati pred križ. Oni se boje našeg križa, oni nikada nisu bili s nama. Oni su veličine zarobljene u vlastitom identitetu, njima nije potreban prag hrvatski, oni ne žele naše vrijednosti, uvijek ista različitost. 1000 godina čežnje, patnje, poniženosti i trpljenja, danas 254 mjeseca slobode. Što stoji između? Samo jedan križ koji su uprtili na ovaj narod. Tako ga je teško gledati, samo se nadima i raste, više ne može ni nositi teret smrti, jama, razbacanih kostiju, usnuli hrvatski očiju. Napadaju ga kukci, rastaču ga crvi, sa njega se još cijedi sok domovine, sol zemlje razapete, a zemlja u kojoj je zaboden još je puna rana i krvi. Ono što je najtužnije, pljuvačka političkih elita isprala imena na njemu. Imena su bila velika, a ljudi su bili mali, obični Hrvati. Ratnici umirali su pod svoga križa bez rasuđivanja, bez ikakvog traženja i bez ikakve moguće kalkulacije. Samo su željeli biti ime na križu da ga mogu narašta i Hrvata pamtiti kao prah koji je stvorio zemlju i koji želi sretno i ponosno živjeti od toga križa. Školovanih i ognjištarskih žena. Nemojte se zanositi našom skromnošću. Mi samo imamo hrabrosti reći vam ovo u vaša nezasitna lica, jer neće proći puno vremena kada ćete ponovo doći šepuriti se među nama tražeći naš glas. Nećemo se više tako lako prodavati. Mi nismo kao vi, mi smo hrvatski narod. Mi smo postojali i prije vas. Ali mi se nismo dali. Naš glas nije samo puki zapis o postojanju Hrvata. Naš glas je naše uporište i stup za koji se držimo kao narod. Isto kao i one 90. kad smo zajedno jedan pored drugog hodali očarani vremenom u kojem smo svi bili veliki i pravi. Budimo odlučni i ne dajmo svoj glas nikome tko nas ne poštuje. Mi zaslužujemo bolje. Neka dođu i neka nam se poklone, neka dođu onaj pravi i neka se pokloni u vjeri i ljubavi, jer se treba prokloniti križu kojeg mi nosimo za njih. Križevi su svuda, draga braćo, oko nas, a najviše ih ima ispod velikih čempresa, ispod kamenih ploča, tamo nema predsjednika i saborskih fotelja, samo pivaju Grdalini, Mirozov i tišina. A iznad njih velika, najveća, prava i jedina ljubav prema svojoj domovini i svom narodu. Kada takav dođe, njemu ćemo dati glas. Tako je.
Gospodo birani, ostaćete sami kao i svi koji okljevaju u svom strahu i nemiru. I kao što reče veliki grčki filozof Demokrit, ko nanosi nepravdu svom narodu, nesretniji je od onoga koji je trpi. Tako je! Thank you.